Đakovčanka Ana Vračević u proizvodnju namještaja službeno je krenula prije točno mjesec dana i to od nule. Zanimaju je EU fondovi i dodatni poticaj. Vi u biti za sve početnike što god vam nude, tipa krediti, tipa EU fondovi, tipa evo sami ovi poticaji sa biroa za samozapošljavanje, vi na to sve morate toliko dugo čekati da ono, malte ne možeš zatvoriti firmu, ali ne damo se. Istrpljivi smo i želimo, znači, iskoristiti sve što se da iskoristiti. Pri pokretanju vlastitog posla, koje nije tradicionalno vezano uz takozvana ženska zanimanja, mnoge poduzetnice nailaze na zid. Koči i bojažljivost obiteljske obaveze, a tu su i predrasude. No kada jednom uđu u poduzetničke vode, ravnopravne su muškim kolegama, kaže Sanela Dropulić ispred Centra za virtualno poduzetništvo. 80% aktivnosti žena usmjereno je uslužnim djelatnostima, no moram priznati da sve više žena otvara svoje aktivnosti u poduzetništvu usmjereno na proizvodnju, pa čak recimo metaloprerađivačku. Nekoć, dakle prije ekonomske krize, žene su u poduzetništvu činile oko 9% i to je uglavnom bilo naslonjeno na pružanje usluga u frizerskim profesijama, kozmetičarskim ili slastičarskim. No međutim, danas ih ima u visokim tehnologijama, znači i u ICT sektoru, one su inovatorice, one su dizajnerice novih ekonomskih trendova. Ove su godine, napominje Dropulić, pokrenula je virtualni ženski poduzetnički centar. Platforma okuplja 1800 poduzetnica i služi za umrežavanje poslovnih ideja. Stvaranje pozitivne poslovne klime te pomaže početnicama u razvijanju komunikacijskih vještina. To je ono što se moglo čuti i na današnjim edukacijama. Ono u čemu Hrvatska ispod prosjeka Europske unije, to je da je zastupljena žena u poduzetništvu niža i upravo kroz ovakve seminare nastojim pomoći informacijom ženama, a kojima predaju žene koje su u poduzetništvu, kako zapravo se prepoznati u poduzetništvu, koje su to zapravo prilike, kako se ponašati, kako zapravo koristiti nove tehnologije. Škrlec sa centrom surađuje od proljeća. Plod te suradnje i ove su radionice do sada održane u Zagrebu i Splitu. Uskoro stiže priručnik za sve žene koje ulaze ili već jesu u poslovnom poduhvatu.